bošnjačko-socijaldemokratskoj partiji. Računaju da će oni sada ostvariti odnosno riješiti nacionalno pitanje u Bosni i Hercegovini koje je ključno pitanje za opstanak Bosne i Hercegovine. Ja mislim da bez toga se ne može u Europu, ne može se ići naprijed, a posebno ovo što je rekao gospodin Stier, ne mogu se tražiti rješenja u prošlosti u nekim davno već propalim konceptima. Političkim konceptima. Prilažem da pogledamo razgovor sa Ninom Raspudićem. Kakav je položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini danas i je li nužno mijenjati izborni zakon? Nužno je mijenjati ne samo izborni zakon, nego poraditi na promjeni ustroja Bosne i Hercegovine, jer vidimo ovo mrcvarenje koje traje 15 godina da nije donijelo nikakav pomak naprijed, da na terenu i dalje postoje 3 odvojena društva, da je Bosna i Hercegovina zapuštena i kao državo i društvo, da se sve srozava na svim razinama i da jednostavno kao da se čeka nešto izvana što će prekinuti agoniju. Izborni zakon je apsolutno potrebno mijenjati da se ne bi ponovilo ovo što se opet dogodilo, a to je da su Bošnjaci izabrali hrvatskog člana predsjedništva, što stvara potencijalno vrlo opasnu situaciju radikaliziranja BiH Hrvata, jer kako će djelovati institucionalno kada im je izražavanje političke volje na izborima onemogućeno na ovakav način. Tako da mislim da svakako će se stvari zaoštriti u tom smjeru i da se pokazuje potreba, kažem, ne samo mijenjanja izbornog zakona, nego i definitivno preustroja Bosne i Hercegovine. Što je prema vašem mišljenju osnovni problem Hrvata i koliko su za to odgovorni vodeći lideri? Dva su velika problema Hrvata u Bosni i Hercegovini. Jedan je nepostojanje konsenzusa vodećih hrvatskih političkih stranaka oko opće nacionalnog hrvatskog interesa u BiH. To je nešto što Bošnjaci i Srbi imaju, a Hrvati nemaju, nego se i te stvari srozavaju na razinu dnevnog političkog prepucavanja. A druga stvar je to što Hrvati nemaju nikakvu vanjsku političku potporu, za razliku od Srba u Bosni i Hercegovini, za koji snažno stoji Tadićeva Srbija. Vidjeli ste Tadića na predizbornim skupovima Milorada Dodika, za razliku od Bošnjaka koji imaju snažnu potporu, prije svega Turske, a i ostalih islamskih zemalja. Hrvati u BiH ne samo da su najmalobrojniji, nego nemaju nikakvu potporu Republike Hrvatske. Dapače, na ovim izborima smo vidjeli da dio političke elite iz Republike Hrvatske im je zabijao nož u leđa, podržavajući izravno majorizirajući bošnjački projekt koji se sada ostvaruje preko Lagumdžinog SDP-a kroz ovaj notorni primjer preglasavanja izborom Željka Komšića za tobožnje hrvatskog člana predsjedništva putem bošnjačkih glasova. Je li stanje danas posljedica Tuđmanove politike ili on zapravo znao što se događa pa je za neke vodio radikalnu politiku? Teško je sad špekulirati. Ovo mrcvarenje koje traje 15 godina nakon Daytona može trajati još 115 godina, pa mi 2125. godine možemo optuživati Tuđmana ili Miloševića ili Izetbegovića i slično, ali očito je da Bosni i Hercegovini postoji nacionalno pitanje i problem koje nije riješeno. A gledano sad iz perspektive Hrvata u Bosni i Hercegovini, možda najveći Tuđmanov grijeh je što je pod pritiskom Republike Hrvatske su Hrvati odustali od Herceg Bosne. Znači u situaciji gdje su 95. izašli iz rata sa teritorijem kojeg su obranili, gdje su imali svoju vojsku, policiju, institucije, odustaju od svega toga i danas su u poziciji da ne mogu ni izabrati svog političkog predstavnika, da nemaju kanal na nacionalnom jeziku i neka prava koje imaju manjine u drugim državama. Evo, ako bi se govorilo o Tuđmanovim grijesima iz perspektive BiH Hrvata, prvi bi bio taj što je pod pritiskom iz Zagreba ukinuta Herceg Bosna i što su se doveli političkim samoubojstvom u stanje u kojem Hrvati u BiH jesu danas. Na samom smo kraju emisije, idemo još kratko do Sarajeva. Sa gospodinom Vasićem smo se već pozdravili prije 10-ak minuta. Otprilike, gospođo Korać, gospodin Komšić će, nadamo se, zastupati interese Hrvata u Bosni i Hercegovini. Međutim, Hrvati, tako oni to doživljavaju, nemaju svog člana predsjedništva ako još ne budu imali i mjesto predsjednika vijeća ministara. Možete li razumjeti hrvatsku frustraciju, političku hrvatsku frustraciju? Mogu ja razumjeti frustraciju gospodina Čovića i svih gostiju, ali moram reagirati na ono što je gospodin Čović rekao.
I u tome se oslikava politika nacionalnih stranaka, u ovom slučaju HDZ-a Bosne i Hercegovine. Gospodin Čović je rekao da Lidija Korač kao Hrvat u Sarajevu, da je član HDZ-a nikada ne bi dobila posao. Ja mislim da to ne treba uopće komentirati jer to oslikava politiku. Znači, Hrvat je samo onaj koji je član Hrvatske demokratske zajednice i svi oni drugi Hrvati koji nisu u Hrvatskoj demokratskoj zajednici ne mogu dobiti posao, ne mogu raditi, ne mogu živjeti i tako dalje. Rečeno je ovdje mnogo po mom mišljenju ružnih stvari. Jedna između ostalih jeste zašto SDP nije kandidirao Željka Komšića kao Bošnjaka. Svi su ozbiljni, svi su povjesničari, svi su vrhunski političari, a onim što je rečeno stvarno se uskraćuje jedno od temeljnih ljudskih prava da se izjasnite i osjećate kao pripadnik jednog naroda. Željko Komšić je pripadnik hrvatskog naroda, on je i do sada zastupao interese hrvatskog naroda i svih ostalih građana isto tako će zastupati interese u ovom mandatu i hrvatskog pitanje na samom smo kraju emisije. Koliko je točno Hrvata glasalo za Željka Komšića? Imate li taj podatak? Koliko je točno Hrvata glasalo za Željka Komšića? Molim vas, to vam ne može reći ni gospodin Čović, ni niko u vašem studiju, zato što mi nemamo nacionalni popis birača i sve ovo što se govori jeste na bazi pretpostavki. I nacionalni popis birača bi ukinuo ono što je demokratski u izbornom sistemu, jer ono što želi gospodin Čović, što žele hrvatske stranke, jeste da imamo nacionalni popis birača, da glasamo javno, jer u tom slučaju bi morali na glasačkom listiću napisati da smo Hrvat i tako dalje. Dobro, razumijemo. Na samom smo kraju, evo, zahvaljujem gospodin Korač. Kratko, gospodo, u Zagrebu. Hvala vam. Hvala. Jedan primjer interesantan, gledajući upravo odakle su glasovi za Željka Komšića, naišao sam na Kalesiju, to je jedno mjesto negdje u Bosni, gdje je po popisu iz 1991. godine živjelo 35 Hrvata. Tamo su, znači, Borjana Krišto i Martin Raguž dobili 28 glasova, a Željko Komšić je dobio 6,5 tisuća glasova. Zanimljiva je bila i kampanja koju je SDP vodio u Kalesiji, znači sad prije par tjedana. Oni su priredili tamo koncert Ilahija i Kasida, znači socijaldemokrati, i na taj način, vjerojatno uz pomoć takve jedne kampanje, je Komšić tamo dobio 6,5 tisuća glasova. Kakav je to koncert? To su kao pobožne pjesme, ono što bismo zvali, ne znam. Znači, to je jedna manipulacija i vjerskim osjećajima i nacionalnim osjećajima, a ovo što sam ja rekao za Komšića... Dobro, oni su dobro procijenili biračko tijelo i... ali ono što sam ja rekao za Komšića, da bi on trebao biti bošnjački član predsjedništva, nije zato da ja njemu negiram njegovo hrvatstvo, nego čovjek se sam ne osjeća Hrvatom, ne definira se kao Hrvat, ne govori hrvatskim jezikom i kaže da neće zastupati hrvatske interese, nego interese građana Bosne i Hercegovine. Dobro, razumijem. Molim vas, gospodo, po rečenici. Vrlo kratko, dvije stvari, prije svega kao komentar na ovo što smo dobili iz Sarajeva. Nezamislivo je da čujemo ovo danas ovako u eter. Točno se zna, rekao sam malo prije, manje od 1,5% nebošnjaka je glasovala za gospodina Željka Komšića i to dobro zna i gospođa Korač. Gospodin Željko Komšić je u protekle 4 godine obnašao vlast u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Tamo postoje 3 kabineta. Dok sam ja tamo bio, bilo je 16 Hrvata u uredu hrvatskog člana predsjedništva. Tako se taj ured zove. U Bošnjačkoj je bilo 16 Bošnjaka, kod Srba je bilo 16 Srba. U ovom trenutku u uredu Harisa Silajdžića imate 16 Bošnjaka. U uredu gospodina Radmanovića imate 16 Srba, a u uredu Željka Komšića imate jednog Hrvata. Gospodina Komšića? Ili još jednog? Kod gospodina Komšića imate jednog Hrvata i 15 Bošnjaka. To je priča o pravu Hrvata u Sarajevu i tako dalje. Međutim, poruka ona koju bi ja želio poslati na kraju, jer emisija se evidentno završava, ja sam siguran će Hrvati apsolutno ostvariti svoju ustavnu jednakost sa druga dva naroda. Oni zato danas imaju vrlo jasnu viziju, mislim da imaju vrlo jasnu strategiju i svi oni koji žele Bosnu i Hercegovinu to će uraditi, jer ovo što radi SDP, on ruši u biti Bosnu i Hercegovinu. Dobro. Još jedna rečenica, gospodin Stier, za kraj. Jačanjem položaja Republike Hrvatske u međunarodnoj zajednici zapravo mi dobivamo te poluge koje možemo pomoći puno jače i efikasnije Bosni i Hercegovini kao cjelini, kao jedinstvenoj državi, a pogotovo hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Ako preživi do tada. Hvala vam lijepa, gospodo. Hvala i gospođi Korač i gospodinu Vasiću. Hvala što ste bili s nama. Gledajte Otvoreno idući tjedan, a sada ostanite uz Dnevnik 3. Laka vam.